Sljedeće dva dana, poslije kako sam ja otišao, poslije te molitve, stanje mu se očajno pogoršalo. Ja sam molio, a stanje mu se ne popravilo, nego očajno pogoršalo. Tako da su liječnici i svi mislili, to je konac, ovo je kraj. A ja sam se pitao, Gospodine, pa ne mogu vjerovati da je to kraj. Ja sam molio i bio sam siguran da si ti čuo i uslišio moju molitvu. Ja sam bio siguran da je primio tvoje oslobođenje. Kako bi to mogao biti kraj? Ne, to su samo fizičke manifestacije. Mene ne zanima što mi možemo svojim osjetiteljima dotaknuti ili dokućiti. Biti ono što se događa u njegovom duhu. Ja vjerujem da si ga oslobodio. I ta dva dana bila je očajnička ili strašna kriza. I najedanput je stalo, nije umro. I najedanput se temperatura njegova počela spuštati i organi jedan za drugim su se počeli vraćati u funkciju. Želudac, bubrezi, pluća, tako dalje. Jo? I 10 dana poslije te molitve je došao k svijesti. 10 dana poslije te molitve on je došao k svijesti. Nije umro, nego je izdržao, dakle, tu kušnju. Ovo je zanimljivo, kada je došao k svijesti, što mi je rekao. Rekao jednu stvar. Dražene, znam da si bio kod mene. A ja sam bio, dakle, u tom trenutku kada je on bio u komi, kada je bio bez svijesti. Ja sam molio u sebi, a on je bio bez svijesti. On je čuo svaku moju riječ koju sam molio. Svaku riječ, a bez svijesti je bio. U komi je bio, ali njegov duh je registrirao. On je sve čuo. Vidite kako u duhovnom svijetu se događaju stvari koje mi svojim fizičkim osjetiljima ne možemo dotaknuti niti dokučiti. I što sada, zanimljivo što mi je rekao, rekao je, kad si ti molio, to je kao da je netko teret od 5 tona podigao svoju prsiju i maknuo. Odmah mi je bilo bolje. On je rekao, odmah mi je bilo bolje. I meni je to bilo nevjerojatno, ja sam ostao začuđen. Kako vam je odmah bilo bolje, a liječnici su rekli da vam se zdravlje, bolest još više pogoršala i da 2 dana vam je bilo kritično. Kaže, ne, u mom duhu odmah je bilo bolje. Tako da vidite, ono što se u duhu događa, mi uopće ne možemo svojim fizičkim osjetiljima dotaknuti, dokučiti, niti razumjeti. Mi vidimo samo periferiju. Svojim osjetiljima mi vidimo samo površinu stvarnosti. Možemo donijeti krive zaključke, a bitno je ono što se događa u duhu. Tada kada primimo vjerom ono što se događa u duhu, to iz duhovnog svijeta, iz te duhovne stvarnosti će preći u materijalnu stvarnost. Zato završavam. Dakle, shvatite danas, sve što primate od Boga, primate putem vjere, preko vjere, ali najprije ono što ćete primiti, primite u svoj duh, prije nego što iz duha taj blagoslov dođe u vašu fizičku stvarnost. Zato vas potičem, nemojte gledati na okolnosti, nemojte se ravnati prema emocijama. Reci svome susjedu, nemoj gledati na okolnosti, jer duhovna stvarnost je drugačija. Dakle, moramo naučiti u vjeri hoditi, a ne u gledanju. Fizičkim osjetljama ne možemo dokućiti i dotaknuti to duhovno. Zato se osloni na Božju riječ, osloni se na Božje obećanja, vjeruj Bogu do kraja. Tako kad budeš molio za zdravlje, onda ti reci, ta bolest, ako je bolest na tebi, me ne može uništiti. Taj problem me ne može uništiti, Božje zdravlje je u meni, ono je jače. I to zdravlje će donijeti blagoslov. To zdravlje Božje koje je u meni će istisnuti tu bolest iz moga tijela. I ja ću postići ono što molim. Tako da morate ustrajati u vjeri do kraja. Dakle, zaključak. Sva Božja obećanja postoje u nebu za vas. Svi ti Božji blagoslovi postoje u nebu za vas. Bog je pripremio za vas. Ta Božja obećanja čekaju samo na vas. Sve što moramo učiniti je doći u Isusovo ime, uzeti ta obećanja Božja, uzeti vjerom te blagoslove, prisvojiti te blagoslove, početi Bogu zahvaljivati, bez obzira na okolnosti, svaki dan zahvaljivati, jer onoga trenutka kada si molio vjerom, tada si primio. Poslije što trebaš činiti svaki dan, bez obzira kako se osjećaš, svaki dan, bez obzira kako fizičke okolnosti izgledaju, trebaš samo zahvaljivati i vjerovati da si primio i tako će ti biti. Jer Isus kaže, sve je moguće onome koji vjeruje. Amen.